Ovo je vježba disanja gdje ćemo pomoću udisaja i izdisaja otvoriti prostor između rebara i između lopatica. Sam zrak napravit će dekompresiju između tog prostora što će nam omogućiti više pokreta u rukama i u ramenima. Vježba se sama ne čini toliko kompleksna, međutim iznenadit ćete se kolike benefite može imati ubacivanje zraka u toj stražnjoj strani leđa. Većina ljudi nije dugo bila u tim pozicijama, tako da ovo može biti vrlo, vrlo pogodno za ljude koji imaju problema sa ramenima ili sa rukama. Otići ćemo na sve 4 i stavit ćemo podlaktice na pod. Kako sam stavio podlaktice na pod, tako ću dlanove okrenuti prema stropu. I sad, iz ove pozicije razmišljam o tome da mi je kralježnica dugačka, to jest da se što više izdužim. I kako sam u toj poziciji, odgurnut ću se sa podlakticama snažno prema stropu. Tu poziciju ću probati držati tokom izvođenja cijele ove vježbe. Znači imamo odavdje udah zraka kroz nos i guram se rukama, to jest guram se podlakticama od pod i na izdah zraka ću se dodatno još gurati skroz prema gore. Dakle, kako udahnem i kako izdahnem, razmišljam o tome kao da lopatice odvajam jednu od druge i da punim zrak u taj dio između lopatica. Dakle, imam još jedan put udah, guram se od podlogu i sav zrak pokušam izbaciti van i još se dodatno odgurujem od pod. Znači tu ću napraviti nekakvih 8 do 10 snažnih udaha i izdaha. Sad ćemo to još jedan put ponoviti. Znači na podlakticama smo, okrenemo dlanove prema stropu. Što više okrenemo dlanove prema stropu, to ću jače otvoriti taj prostor, to jest otvorit ću lopatice. I imam odavdje, znači odgurujem se podlakticama od pod, udah, izdah i dodatno se pogurujem i razmišljam da mi se lopatice fizički odvajaju jedna od druge. Na taj način sve više i više zraka ću izbaciti iz sebe i napravit ću si puno jaču dekompresiju cijele kralježnice. Znači nekakvih 8 do 10 ponavljanja bit će sasvim dovoljno da osjetiš benefite ove vježbe. Ista vježba možeš ju napraviti i na drugi način, a to je tako da se sad umjesto da držiš laktove direktno ispod ramena, staviš laktove bliže koljenima, to jest da se laktovi dodiruju sa koljenima. I iz ove pozicije sad ću se zgrbiti, znači napravit ću od svoje kralježnice slovo C, zgrbit ću se, gurat ću se sa podlakticama i odavdje što jače udahnuti zrak. Udah, odgurujem se kao da imam 100 kila na leđima, ne dopuštam da me to spusti dolje i izdah zraka i odgurujem se koliko god se mogu odgurnuti jače u zrak. Udah i izdah. Dakle, niti u jednom trenutku udaha i izdaha ja se ne spuštam dolje. Dakle, nema nikakvog pomicanja u kralježnici, ja cijelo vrijeme pokušavam odgurnut se i što više kralježnicu približiti prema stropu. Vrlo bitno kod izvođenja ove vježbe je da ne udišete prenaglo zrak, jer previše zraka zapravo može lagano zaljuljati i stvoriti jedan osjećaj nestabilnosti. Ovo je vježba disanja na sve 4 koja radi dekompresiju leđa.